emisiji Zagreb u špiglu pogledajte. Osvrt na prvih mjesec dana mandata gradonačelnika Tomaševića. Završena energetska obnova osnovne škole Lučko. Prva radna sjednica gradske skupštine. Energetska obnova zgrade kulturnog centra Peščenica uspješno je privedena kraju. Projekt se provodio od travnja 2019. do veljače ove godine, a njegova vrijednost iznosi više od 10 milijuna kuna. Polovica iznosa sufinancirana je iz Europskog fonda za regionalni razvoj. U sklopu radova energetske obnove postavljena je termoizolacija na zidove i krovove, te je zamijenjena stolarija. S druge strane, potrebno je bilo regulirati postojeću kotlovnicu, budući sad trebamo 70% energije manje, pa je kotlovnica zamijenjena manjom. Isto tako je napravljena i regulacija po svakoj od prostora sa termostatskim ventilima na postojeći razvod i radijatorsko grijanje. Grad Zagreb provodi energetske obnove zgrada javne namjene i to na 134 lokacije. Sa tih 134 zgrade mi bi postigli značajne uštede na toplinskoj energiji za više od 360 megawatt sati godišnje, kao i za više od 10.000 tona CO2 godišnje. Isto tako planirano je da iz obnovljivih izvora energije, znači iz fotonaponskih centrala, proizvedemo električnu energiju oko 1500 kilovat sati godišnje. Energetskom obnovom smanjena je potrošnja energije za više od 15.500 megavat sati godišnje. Mi radimo energetsku obnovu na zgradama različite namjene, znači od dječjih vrtića, osnovnih, srednjih škola, isto tako vidite i zgrade kulture, zgrade sporta, zgrade gradske uprave, mjesne samouprave, domovi zdravlja, znači uključene su sve namjene, s time da su prethodno bile izvršene analize tih zgrada, naravno u energetskom smislu, da li te zgrade troše značajne energije i da li sa energetskom obnovom mi možemo postići uštede za više od 50%. Centar kulture na Peščenici osnovan je 1955. godine i od tada djeluje u kreiranju programa za djecu, mlade, odrasle i treću životnu dob. Centar kulture na Peščenici ima izuzetno veliku važnost za ovu gradsku četvrt. On je pokretač društvenih i kulturnih događanja u ovome dijelu grada i njemu gravitira jako velik broj naših sugrađana. Obzirom na ovu situaciju koja je protekle godine ovdje bila, u stvari naši programi se nisu održavali gotovo cijelu godinu i zato je ova energetska obnova možda i malo lakše tekla nego što bi bila da smo imali onako, da smo bili u full pogonu kako to inače bude. Zahvaljujući energetskoj obnovi, svi posjetitelji imat će bolje uvjete za rad u nadolazećoj sezoni. Deveti mjesec će nam u stvari biti ispunjen danom otvorenih vrata, to jest danima kulture na Peščenici, kad ćemo imati niz upravo ovdje na otvorenom koncerata, radionica i ostalih programa. U tom devetom mjesecu održavaju se i susreti kazališnih amatera i to jubilarni 45. put. I onda u početak 10. mjeseca planiramo premijeru naše nove predstave Play Harms, to je sasvim obične besmislice. Kulturni centar Peščenica godinama pruža kvalitetne kulturne i obrazovne sadržaje građanima ove gradske četvrti. Domaći maslinari okitili su se srebrnim i zlatnim odličjima na svjetskom natjecanju u kvaliteti maslinovih ulja u Njujorku. Riječ je o najvećem i najprestižnijem natjecanju ove vrste, a ove godine u sam vrh svrstali su se maslinari iz Dalmacije. Dalmatinska maslinova ulja osvojila su čak 46 medalja. Evo, drago mi je što smo ove godine posebno iz Dalmacije izašli organizirano i što smo pokazali i na kartu svijeta uveli Dalmaciju kao novu regiju vrhunskih maslinovih ulja. Evo, ja se zahvaljujem svima. Posebno želim se zahvaliti dalmatinskim županijama i Hrvatskoj gospodarskoj komori i sad normalno i Ministarstvu poljoprivrede što su nas poduprli u ovom našem nastojanju. Neki konačni cilj je da Hrvatsku stavimo na mjesto najboljih svjetskih ulja, što definitivno i zaslužuje.
Istra je tu ispred nas, bila 10 godina, sad je 5. Hrvatska se nalazi na 4. mjestu po broju osvojenih odličja. Istra je odavno poznata kao vodeća hrvatska maslinarska regija. Patricija je s obitelji u poljoprivredu ušla 2008. godine iz hobija. Potom su koristeći europske fondove i zaradu postupno širili gospodarstvo. Sve te medalje jako puno znače proizvođaču, odnosno prerađivaču, da vas nam da neke poticaje, kao što je kolega rekao, da u stvari mi najviše ulja prodajemo strancima i za nas je i turistička sezona i zapravo onaj COVID koji je krenuo prošle godine dosta unazadio u smislu prodaje, ali svejedno kupci koji su inače kupovali takve proizvode vrhunske, u principu uvijek dolaze, vraćaju se kvaliteti, a ovo je samo zapravo na neki način podrška i poticaj da u stvari tim ljudima dokazujete konstantno iz godine u godinu da ostvarujete i dalje visoku kvalitetu i da držite do kupca. Vrhunski rezultati bili su povod prijema kod ministrice poljoprivrede. Nagrađeni maslinarima zahvalila je što su Hrvatsku vinuli u vrh proizvodnje maslinovih ulja. Maslina jest proizvodnja, jest visoko vrijedna, ali isto tako i on i simbol po kojem mi prepoznajemo naš identitet, po kojem ga čuvamo. Stoga maslinari na specifičan način osiguravaju povezanost između našeg identiteta, između tla i onog što daje ova na prvi pogled, rekla bih, kultura koja na izgled nije lijepa, ali je lijepa iznutra. Tom prigodom predstavljen je nacrt strateškog plana zajedničke poljoprivredne politike za razdoblje od 2023. do 2027. godine. Poseban osvrt stavljen je na maslinarstvo. Prošlo je mjesec dana od kako je novoizabrani zagrebački gradonačelnik preuzeo kormilo grada. Niže plaće pročelnicima i vijećnicima, poništenje natječaja za službena vozila te nova kadrovska rješenja u holdingu, odluke su koje su izazvale najviše reakcija. Novi rezovi najavljeni su i dalje, jer financijska slika grada nije dobra, poručuje. Vidite da imamo kao jedno od točaka na ovoj sjednici gradske skupštine kredit za likvidnost. Znači, koje dižemo samo na rok od godinu dana, kako bi zapravo riješili ovaj problem sa dinamikom prihoda i rashoda koje trenutno imamo, to jest kako bi premostili jaz privremeno. I u tom smislu smatram da smo dobili kredit po dobrim uvjetima. Tomašević kaže ne žali zbog novih kadrovskih rješenja u holdingu i opet bi donio istu odluku. Imenovali smo dvoje članova uprave, raspisali smo kasnije natječaj za tri preostala člana uprave, već je kolegica pojasnila da je jučer istekao poštanski rok prijave, njih je nešto manje od 60, čini mi se do sada došlo. I u tom smislu podsjetit ću isto tako da je tjedan dana nakon što smo imenovali novu upravu i novi nadzorni odbor, djelomično u sastavu, da je USKOK ušao u GSKG, počeo uhitio šefa unutar GSKG-a, da je smijenjen nakon toga isto tako i direktor GSKG-a, tako da smo tu već morali početi raditi reda on. Upitan je li točna informacija da je restrukturiranje gradske uprave radila strana tvrtka? Naravno da to nije točno. Nikakva firma nije radila sustav, to jest odluku o preustroju gradske uprave. Niti je to radio, vidio sam i profesor Kopić da je morao demontirati jer smo svašta imputirali, niti je to radio profesor Kopić, to smo radili mi. Uz suradnju sa različitim sektorima koji postoje u gradskoj upravi, upravo zapravo za ustroj i preustroj gradske uprave, dosta smo radili na toj odluci, ima jako puno zakona koji definiraju različite urede i ne možete ih zapravo spajati, ne smijete ih spajati sa drugim uredima. Velik broj gradskih ureda, kažu, otežava racionalni način poslovanja. Znamo da je do tog rasta došlo u proteklih nekoliko godina i da zapravo otežava ono što mi vidimo kao racionalni način poslovanja da bismo u krajnjoj liniji građanima pružili kvalitetnije usluge. Prema tome, ono što je sada na sjednici gradske skupštine je prijedlog ustrojstva sa 16 ureda koji će dakle omogućiti upravo to, da radimo to na racionalniji način. Punom parom radi se i na obnovi grada nakon potresa. Redovito se održavaju sastanci s ministrom graditeljstva te šefom Fonda za obnovu. Grad je angažirao 100 inženjera konstrukcije na pregledima, na preliminarnim pregledima i pregledi svih prijavljenih preostalih oštećenih zgrada su sada pri kraju. Ostalo je samo nekoliko najkompliciranijih
i na taj način će baza Hrvatskog centra za potresno inženjerstvo s onim oznakama crvenim, žutim i zelenim biti napokon kompletirana. Tranzicija vlasti traje i dalje. Do sada je u gradu razriješeno 10 pročelnika, a krajem kolovoza bit će raspisani natječaj za njih 5. Unatoč pandemiji koronavirusa, olimpijske igre u Tokiju bit će održane. Ove će igre, kako je najavio predsjednik Hrvatskog olimpijskog odbora, biti specifične i neobične. Tokio će biti izazovan, nemojmo pričati da neće. Bit će potpuno neobičajen, postavit će puno izazova pred sve vas, ne sportskih, nego organizacijskih i inih drugih, koji proizlaze iz vremena u kojem živimo, iz okolnosti u kojima je Japan danas i biti će stvarno veliki izazov. Tokio će biti veliki izazov budući da će se svi sportaši morati pridržavati strogo propisanih epidemioloških mjera, te neće biti atmosfere i okolnosti na koje su navikli. Mateša je pozvao sportaše da unatoč tome ne klonu duhom. Neće biti onoga što uvijek je prispodobivo načelo olimpizma, druženja, gledatelja, doticaja sa medijima, neće toga biti i to će biti veliki izazov. Nemojte se smesti, ne dajte si pokvariti sportsko raspoloženje i uživajte u tim igrama ovakve kakve jesu, one su produkt vremena u kojem živimo. Hrvatsku delegaciju zajedno sa sportašima i ostalim stručnim osobljem predstavljat će oko 125 članova, što je manja brojka u odnosu na prethodne olimpijske igre u Londonu i Rio de Janeiro, ali svi sportaši imat će osiguranu logistiku i zdravstvenu skrb. Pa mi znači pripremamo sve da naši sportaši i treneri da dođu na igre, da imaju neometano od puta, od obuće, odjeće koje imaju, znači sve treninge, sva natjecanja pripremamo kad oni dođu, da se sve čeka kako treba. Naravno, kreveti, prehrana u selu i sve ono što je drugo, a ima puno toga što svaki dan nešto treba, uvijek neko treba. Kad imate 100-150 ljudi, sigurno 20-30 ima dnevno nekakve nepredvidive stvari. Unatoč nešto manjem broju hrvatskih sportaša koji će nastupiti u Tokiju, kandidatkinja i kandidata za osvajanje medalja definitivno ima. Sportaši su spremni, neki su već ranije otputovali u Tokio, a svi jedva čekaju da igre konačno započnu. Od nas nema još medalju oko vrata, to treba osvojiti prvo. Idemo u dobre formi u Tokio, osjećamo se dobro, nitko nam neće ništa pokloniti, da jesmo favoriti, jesmo, od toga ne bježimo. Ali treba još odveslati 3 jako dobre utrke do medalje. Nadamo se da ćemo se vratiti sa medaljom oko vrata. Svaka utrka je nova utrka. Mi to već dugo govorimo, znamo da će doći vrijeme, da će nas neko pobijediti kad najbolje odveslamo. Ali se trenutno osjećamo stvarno u formi i mislim da ako odveslamo onako kako treba, kako znamo i ako budemo zdravi, da tu jesmo najbolji. Igra započinju 23. srpnja i trajaće do 8. kolovoza. A našim sportašima možemo poželjeti uspješan put i povratak iz Japana, te da ponovo razvesele naciju, kao što su to do sada mnogo puta u prošlosti i učinili. Energetska obnova osnovne škole Lučko uspješno je privedena kraju. U sklopu radova na zgradi je postavljena toplinska izolacija ovojnice. Zamijenjena je postojeća stolarija, bravarija i kotlovnica jer će se za grijanje koristiti prirodni plin. Projekt se provodio od travnja 2019. do listopada 2020. godine. A nakon energetske obnove zapravo je postignuto to da je škola došla u energetski razred B, a zgrada dvorane je došla u energetski razred A+. Zbog toga što su na krovu škole u sklopu energetske obnove instalirane fotonaponske ćelije, dakle fotonaponska elektrana, ukupne snage od 20 kW, koja će zapravo na godišnjoj razini priskrbiti proizvodnju električne energije od 21,7 megawatt sat. U energetsku obnovu uključene su 134 zgrade različitih javnih namjena u vlasništvu grada, čime se planira smanjiti potrošnja energije za više od 50%. Vrijednost ovoga projekta premašuje 10 milijuna kuna. Za njegovu realizaciju dodijeljena su bespovratna sredstva Europskog fonda za regionalni razvoj u iznosu od
5.200.000 kuna. Kod same energetske obnove radimo na tome da gdje god je to moguće ugradimo i koristimo sunčevu energiju, znači ugrađujemo solarne kolektore kao i fotonaponske sustave i računamo da bi sa njihovom ugradnjom uspjeli dobiti oko 1500 megawatt sati proizvedene električne energije iz obnovljivih izvora energije iz tih fotonaponskih sustava. Ravnatelj škole istaknuo je kako je ovaj projekt iznimno važan za njih. Do sada je objekt energetski bio vrlo rastrošan. On ima i edukacijski karakter, jer evo, u nastavku želimo kontinuirano učenike educirati o štednji i racionalnom korištenju energije i očuvanju okoliša, ne samo dok borave u školi, nego evo, u svojim obiteljima, u svojim dvorištima, tako da je zapravo evo, kraj ovog fizičkog dijela, ja bih rekao početak jednog onog drugog, isto tako važnog edukativnog dijela. Današnja osnovna škola Lučko izrasla je iz pučke škole Stupnik, u kojoj je nastavna djelatnost započela prije više od 150 godina. Uz 50-ak zaposlenih učitelja, knjižničara, pedagoga i psihologa, u školi radi i 15-ak osoba kao administrativno-tehničko osoblje. Prva radna sjednica Gradske skupštine započela je u znaku HDZ-ovih optužbi prema aktualnom zagrebačkom gradonačelniku Tomislavu Tomaševiću. Kažu, odlučili su biti konstruktivna oporba. Već u prvim minutama sjednice HDZ-ovi zastupnici zatražili su polusatnu stanku zbog neslaganja s izmjenama dnevnog reda koje se između ostaloga tiču smanjenja koeficijenata plaća u holdingu. Smatramo kako ta točka nikako ne smije ići po hitnom postupku. Ako je bilo potrebno usklađivanje koeficijenata, ne vidimo nikakvog razloga zašto je ta točka jučer trebala biti najavljena po hitnom postupku i zašto nam nije dano dovoljno vremena. Filipović je javnost podsjetio na dva aktivna postupka protiv Tomaševića zbog sumnje na počinjenje sukoba interesa. Gospodin Tomašević je bio vrhunski aktivist, usudit ću se reći i najbolji aktivist kojeg smo mogli gledati u proteklom razdoblju u našoj domovini. Međutim, nakon nešto više od mjesec dana, on pokazuje da je jako loš svojim djelovanjem, pokazuje da je jako loš gradonačelnik. Odgovor, s druge strane, nije izostao. Meni je drago kolege iz HDZ-a, posebice kolega župan, predsjednik kluba HDZ-a, da traži da se raspravlja o tome kako se imenovalo, kako ste rekli, protivno zakonu članove nadzornog odbora i uprave Zagrebačkog holdinga, budući da ste upravo vi član nadzornog odbora Zagrebačkog holdinga, ali ovo je predsjednik kluba HDZ-a, ja vam nisam upadao. Ovo je predsjednik kluba HDZ-a vašeg, koji je bio član nadzornog odbora tog istog holdinga od 2016. godine. Jesam 2016. godine, ali po zakonu. Međutim, od 25.5. drugčije su stvari, zakon o sprečavanju sukoba interesa, kako su kolege spomenule, gradonačelnik ima pravo bez ikakvog natječaja imenovati i nadzorni odbor i upravu Zagrebačkog holdinga, međutim mora proći proceduru gradske skupštine. A nisu izostali ni komentari vezani uz USKOK-ova uhićenja bivših Bandićevih suradnika i nekadašnjih HDZ-ovih koalicijskih partnera. Tranziciju vlasti kako mi imamo u Zagrebu nema nijedan grad u Hrvatskoj. Nemate nijedan grad u Hrvatskoj gdje u prvih mjesec dana imate uhićenja po gradskim poduzećima, po gradskoj upravi, da zapravo ne znate kad dođete na posao, prvo što morate provjeriti da li je neko uhićenje ili pretres u tijeku. Usprkos HDZ-ovim burnim nastupima protiv aktualne vlasti, gradonačelnik je istaknuo kako svakoga dana mora gasiti više požara koji su ostali kao nasljeđe prethodne gradske vlasti. Neke od njih ističe ugasili su rezultati glasanja ove sjednice, a to je nužno kratkoročno zaduženje od 400 milijuna kuna i prihvaćanje stečajnog plana TŽV-a Gredelj, kojemu je Zagreb jedan od velikih vjerovnika. Grad Zagreb dočekao je novu gradsku vlast sa više od 770 milijuna kuna manjka u proračunu. Razlog je to današnjega glasnoga odbijanja godišnjega izvještaja o izvršenju proračuna za 2020. godinu. U
u Gradskom uredu za financije u tijeku je detaljna analiza proračuna s ciljem stabiliziranja proračunske potrošnje kako bi se do konca godine mogle ostvariti maksimalne uštede, a da opet nesmetano funkcioniranje grada ne bude nikada dovedeno u pitanje. Očekujemo da bi uz ove uštede koje bi mogli ostvariti do konca godine, uz refundaciju sredstava iz Fonda solidarnosti koje bi mogli ostvariti do konca godine, uz dugoročni investicijski kredit koji je planiran proračunom u iznosu od 320 milijuna kuna i koji mislimo realizirati do konca godine. Javila se i predsjednica Odbora za financije Dina Vasić, koja je nadodala kako gradske financije izgledaju kao skup slučajnih brojeva kojega su izradili, kako je opisala, Schnell financijaši. Dakle, sjećate se one izjave iz možda meni najdražeg filma Perice, a znaš li ti risati? Ako mi narišeš konja, daću ti 2 dinara. Pa ovaj skup slučajnih brojeva izgleda kao da ste Perici dali da nacrta neko malo čudovište i onda je nabao brojke kod čorava kokoš i nazvali ste to proračunom. Damir Bakić iz platforme Možemo istaknuo je kako je svaki proračun iskaz politike i njezinih intencija. Taj izvještaj govori primjerice i o projektima protiv kojih smo se borili argumentima i dok smo bili u oporbi. Spomenut ću samo primjera radi, projekt spomenika domovini i projekt Sljemenske žičare. Istovremeno, ovaj izvještaj govori i o financijskom neuspjehu, odnosno podbačaju, čak i uz dužno poštovanje prema ogromnim nedaćama koja su nas zadesile. A ni oporba se nije suzdržala od komentara na proračun. Ovo izvješće o izvršenju proračuna, kao i sva ova druga izvješća, su refleksija mnogo toga, a između ostalog i doista jednog neprimjerenog načina upravljanja. Dakle, vidljivo je puno toga što treba promijeniti, međutim tu se vide i tragovi te korona krize, a naravno ima i dobrih stvari. No dobre stvari, čini se, u očima trenutnih zastupnika nisu prevagnule. Manje uštede u gradu Zagrebu poput rezanja voznoga parka i smanjenja plaća za predsjednika gradske skupštine su na snazi, a iz vladajuće većine poručuju kako značajne mjere uštede uskoro dolaze. Aktualni sat prve radne sjednice Gradske skupštine prošao je u mirnom i ubrzanom tonu. Gradonačelniku Tomislavu Tomaševiću zastupnici su postavili 9 pitanja, a najzanimljivija odnosila su se na budućnost skrbljenja otpadu, naročito o građevinskom otpadu uslijed potresa. Građani se žale na smrad, posebice za zbrinjavanje bio otpada, što je trenutno možda najveći problem, ali također imamo problem da se iz državnog proračuna, odnosno holdinga, isplaćuju uvećani iznosi za zbrinjavanje otpada, ako to usporedimo s drugim gradovima. Glomazni otpad u gradu Zagrebu plaćamo 2 puta više nego u Rijeci ili u Ivanić-gradu, ili 3 puta više nego u Samoboru. A radi se o tvrtkama koje dolaze iz iste grupacije. Donijet ćemo određene političke odluke kako sustavno to riješiti, ako govorimo o dugoročnim rješenjima poput odlagališta Jakuševic koje treba zatvoriti, koje su svi skoro u ovoj skupštini obećali da treba zatvoriti do kraja ovog mandata Gradske skupštine i gradonačelnika. Ovih dana se spominje Resnik, određena parcela za građevinski otpad koji bi trebao ići iz grada Zagreba, a iz Petrinje i Siska, što se tiče potresa nakon rušenja kuća i toga. Znači, na kojoj to parceli mislite i da li je to istina? Tamo se neće dovoziti nikakav otpad građevinski iz drugih gradova, iz Petrinje ili Siska. Tamo se rješava na njihovim parcelama, na njihovim teritoriju, njihov građevinski otpad. Grad Zagreb mora na području svog teritorija osigurati privremene lokacije za obradu građevinskog otpada, pa i za recikliranje građevinskog otpada, a trenutno još nije ni obnova krenula u punom jeku, a mi imamo već sada 4 puta veće količine građevinskog otpada nego inače. Goruće pitanje bilo je i ono vezano uz smještaj djece u dječje vrtiće. Napominjem da trenutno 80 djece u Sesvetskom Kraljevcu nema mjesta u vrtićkim gradskim ustanovama, što predstavlja objektivno veliki problem. Što se tiče dječjeg vrtića u Sesvetskom Kraljevcu, da, to jest jedan od naših prioriteta. Ja sam bio tamo više puta, bio sam i u kampanji, znam točno zemljište koje je predviđeno, ona livada tamo za taj dječji vrtić, znam da se o tome jako puno obećavalo, a nije se realizirao.
aktiviralo. Znam da je upravo taj dio Sesveta, zapravo gradske četvrti Sesvete, ima jako puno mladih obitelji sa puno djece i da nije, da nemaju zapravo uopće kapacitete dječji vrtić koji bi, gdje bi mogli te obitelji postati svoju djecu. Tako da ono što nam je u planu svakako da krene realizacija, nadam se sljedeće godine. Gradonačelnik je istaknuo kako u svome mandatu planira iskoristiti sredstva Europske unije za izgradnju novih vrtića u cijeloj metropoli, što bi ujedno izbjeglo dodatne udare na gradski proračun.